Dobar dan svima, ne, inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim Audi Q5 u vanjskom S-Line paketu. Na vozilu od opreme možemo istaknuti prednja LED svjetla, prednje parkirne senzore, aluminijski set felgi, trenutačno na dobrim gumama, ljetnom setu, imamo stražna tonirana stakla, keyless otključavanje, zaključavanje i paljenje vozila, naravno automatski zatamnjive vanjske i unutarnji retrovizor, stražnja LED svjetla, te stražnje parkirne senzore. Također na vozilu možemo istaknuti Black Optic paket, zatamljene lajsne. Poprilično dobro stanje, a možemo izdvojiti samo manje grbotine koje su većina za ispolirati, poput ove na suvozačevim vratima, te imamo jednu manju na prednjem braniku. Interijer u odličnom stanju, kao i očekivano s obzirom na kilometražu, vozilo naravno održavano isključivo u ovlaštenom servisu, prednja sjedala električno podesiva, te također i grijana, a imamo prednji te stražnji naslon za ruku, trozonska automatska klima sa trećom odvojenom zonom iza, te imamo kožni multifunkcionalni volan sa ravnim dnom, multifunkcije, tempomat iza, automatska svjetla, elektronski preklopivi retrovizori, digitalna instrumentača s mogućnošću mijenjanja prikaza. Te imamo dodirni ekran veliki sa mogućnošću Android Auta i iPhone CarPlay funkcija. Niže nam se nalaze preostale dvije zone, automatske klime, te komande za grijanje sjedala i također Drive Select modovi vožnje. Ispod naslona nam se nalazi bežični punjač za mobitel. Vrlo uredno stanje vozila, definitivna preporuka za doći pogledati ga. A ovaj luksuzni obiteljski SUV se danas čeka na nekoj platformi, dolazi uz naše jamstvo, te ga je moguće financirati i putem leasinga. Očekujem vas uskoro na prodaju. Hvala i lijepo.